Euformiraj se. Euformiraj se. Euformiraj se. Maraj se, euformiraj. Prilog Euformiraj se pripremljen je uz potporu Europske unije u sklopu projekta 28 zvjezdica financiranog kroz program IPA Info 2011. Sadržaj priloga odgovornost je proni Centra za socijalno podučavanje i ne odražava nužno gledišta Europske unije. Više informacija o Europskoj uniji možete pronaći na stranicama Europske komisije www.ec.europa.eu i na stranicama delegacije Europske unije u Republici Hrvatskoj www.delhrv.ec.europa.eu. Udruga Argonauta s otoka Murtera poslala je jednog svog člana da sudjeluje na tečaju Limited Resources, Unlimited Mind Power. Što to znači i više o samom tečaju, vratio nam se Bruno, član udruge Argonauta s Murtera, koji se spustio nedavno s grčke planine Parnita i koji će nam više reći o samom tečaju. Bruno, dobra večer. Dobra večer. Za početak, jesam ja dobro pročitala ovu planinu? Je, to je Parnica, planina pored Atene u Grčkoj. Kako si ti završio na planini u Ateni? A ja sam, vidio sam oglas na internet stranici od Argonaute i zatražio jednog Hrvata za trening kurs na planini Parnici pokraj Atene i onda sam se prijavio. Gdje si vidio to? Je li to bilo u sklopu Europske unije? O kojem se programu radi? A to se radi o programu Youth in Action koji je sada u sklopu Erasmus Plus programa, a oglas je izašao na Facebook stranicu druge Argonauta. I kako je to izgledalo? Kako si se prijavio? Je li to prvi program na koji si otišao u sklopu Youth in Action programa? Ne, to nije bio prvi, to je bio treći program na koji sam ja išao, a prijavio sam, stupio sam u kontakt preko udruga Argonauta sa grčkom organizacijom Parnisteas. Oni su mi poslali potrebne podatke, informacije, ispunio sam prijavu i stupio s njima u kontakt. Reci mi, što je sa troškovima? Jesi li plaćao put, smještaj, hranu? Smještaj i hrana se ne plaćaju, a put se plaća 30%, znači od troškova puta 70% pokriva domaćinska udruga. Pokriva domaćinska udruga, u ovom slučaju Parnitistes. Jesam dobro izgovorio? Da, to je tako. Ajmo mi malo više o tečaju. Reci nam, znači, zašto se uopće tečaj organizirao, s kojim ciljem? Tečaj se organizirao s ciljem da podigne svijest o ograničenim prirodnim resursima i raspravljalo se o održivom razvoju. Na planini Parnici dogodila se njima katastrofa, bio je jedan veliki požar 2007. godine, a ta Parnica je ujedno nacionalni park. I onda se organizira tečaj da strane sudionici napravu projekt reobnove tog nacionalnog parka također. Ajde nam pričaj malo više o tome. Znači, nažalost, i mi smo imali jako puno situacija gdje su naša područja uništena požarom. Što ste vi zaključili, koja su rješenja bila? Je li moguće neka rješenja primijeniti u Hrvatskoj? Pa moguće. Tu planinu su posjećivalo jako puno stanovnika Atene, a poslije požara ta se posjeta smanjila. I onda smo mi radili projekte za pošumljavanje, onda također promocije u školama, onda da se organizira transport, da bi mladi mogli češće ići u planinu, zato jer Atena je jedan bio jako zagađen grad, pa da provedu što više vremena na svježem zraku, na planinu kad dođu. Onda smo organizirali, rekli smo da treba organizirati edukativne radionice. Također smo rekli da treba napraviti muzej Parnice u kojem će, biti izloženi antički ostaci iz antičkih ruševina i također napraviti izložbu flore i faune koja je jako bogata na toj planini. Jeste li vi već tamo organizirali izložbu ili izložba tek kreće? Izložba organizirana posljednji dan sa svim materijalima koje smo prikupili tijekom tečaja. Kome je izložba namijenjena? Ko sve dolazi? Izložba je namijenjena djeci, planinarima, općenito posjetiteljima nacionalnog parka. Dobro, ajmo mi malo više o samom tečaju. Znači, kako su predavanja bila organizirana? Tko su bili treneri? Jeste li samo slušali ili ste imali priliku i terenski obići mjesta?
Pa predavanja su bila jako zanimljiva, znači trebali su praktički cijeli dan od ujutro, onda bi imali pauzu pa popodne. Predavanja su bila organizirana od dvoje trenera, jedne gospođe iz Grčke i jedne gospođe iz Baskije. Također imali smo gostujuća predavanja od nekih biologa. Organizirani trenerski rad, imali smo trekinge, imali smo i noćni treking. Imali smo cijelu opremu pa smo išli nekim stazama. Dosta se educirali na neformalni način, znači mi smo međusobno sami sudionici treninga raspravljali i učili jedne od drugih. To se uvijek pokaže kao najbolja praksa, upravo to da ljudi razmjenjuju svoje dobre prakse i dobra iskustva. Reci mi, ko je sve sudjelovao na tečaju, koje zemlje? A na tečaju su sudjelovali 8 zemalja, znači Grčka, Turska, Švedska, Austrija, Portugal, Španjolska, Hrvatska i to je to, mislim. Jesi li ti bio sam iz Hrvatske? Ne, bila je još jedna sudionica iz Solina. Je li ti bio problem, rekao si da ti je ovo već treći put da sudjeluješ u programu Youth in Action, je li tebi jezična barijera prepreka ili ti je to prednost? Pa nije mi bila prepreka, zato jer vladam dobro i engleskim, ali ne može nikom biti čak ni prepreka jer bilo je ljudi koji su slabije vladali engleskim iz drugih zemalja, pa uopće niti su bili izolirani, niti su imali kakvih problema, bez problema se može raspravljati. Bez problema, a naravno tako se i najbolje uči. Reci mi još što si donio za Intercultural Evening, eto za naše slušatelje koji možda ne znaju, uvijek kad se ide na tako neki tečaj, trening, edukaciju ili seminar u sklopu programa Mladi na djelu, često se odvijaju te, kako se to kaže, međukulturalne večeri gdje ljudi donose svoje tradicionalne napitke i jela. Što si donio? Ja sam donio rakiju. Kolegica je još donijela crno vino i servirali smo i fritule koje smo tamo skuvali. A tamo ste radili fritule sami? Da, zato jer imali smo mogućnost koristiti kuhinju i onda smo pripremili fritule. Priznaj, jesi zaista sam radio fritule? A dobro, ja i kolegica, malo je kuvar pomoga. Dobro, doći ćemo mi na Murter provjeriti kako se tamo rade fritule. Jesu li popili rakiju? Ja imam iskustvo s tim da rijetko ko može popiti zaista rakiju, osim eventualno tamo ekipe iz Rusije. Dobro, bilo je sjevernjaka i Švedske, pa su oni mogli Oni su naviknuti. Bruno, idemo sad malo zasvirati, idemo se i mi ugrijati jednim glazbenim brojem, a onda nastavljamo s pričom o Murteru i o udruzi Argonaut. Evo, nakon što smo se ugrijali dobrim glazbenim brojem, vraćamo se na naš prilog Uformiraj se i našeg gosta Bruna, koji je s otoka Murtera i koji je nedavno se vratio iz Grčke planine pokraj Atene. Tu je svašta naučio, dobro se zabavio, pričao o revitalizaciji područja koja su oštećena požarom, a isto tako nas zanima bi li Bruno preporučio drugim mladima da sudjeluje na ovakvim programima i zašto? Pa preporučio bi svakomu da sudjeluje na ovim programima, zato jer to interkulturalno okruženje proširi vam vidike, otvori nove horizonte. Mislim, tu se družite, steknete nove prijatelje iz svih dijelova Europe i često nakon tečaja ti ljudi ostanu u kontaktu i posjećuju jedne druge uvidu jedni do drugih u druge krajeve Europe. Steknete uvijek nova znanja, poboljšate jezike, što ja znam, uvijek se tu engleski dobro istrenira tijekom tih 7-8 dana koliko traje tečaj. Također posjetite novu zemlju, naučite nešto o njihovoj kulturi, naučite nešto o njihovoj kuhinji i mislim da općenito je sva iskustva su jako pozitivna, s kim god sam pričao, svako jednom otiđe na tečaj uvijek se vraća. Gdje ste bili smješteni uopće na planini? Bili smo smješteni u planinarskom domu i tamo su bili limitirani resursi kako bi sudionici bolje osjetili sami što znači limitirani resursi. To znači bile su dvije sobe, muška i ženska,
morali smo dijeliti sobu, znači morali smo dijeliti WC, zato jer u to je planinarsko sklonište, znači nema onog luksuza što se tiče organizacijskog. I tu je do izražaja došao je naš grupni rad, imali smo rasporede za sve i bili smo jako dobro organizirani. Znači bio je raspored za tuširanje. Za sve, za tuširanje, za jelo i sve tako dalje. Ali bilo je jako, jako dobro organizirano, nije bilo nikakvih problema. Bruno, eto puno hvala na razgovoru, nadam se da ćeš imati prilike opet putovati, da ćeš nam se javiti sa novim akcijama udruge Argonauta. Pozdravljam Otok Murter i još jedno hvala što si gostovao u prilogu Euformiraj se. Hvala vam. Infozona.hr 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 Više od informacije. Više od informacije.